Dobrodošli. Ja sam Hrvoje Šlabek, a ovo je Večernjakova tribina za bolju Koprivnicu. Ovo je prvi takav pokušaj da Večernji list pruži platformu za izravnu komunikaciju između građana i gradske uprave. Zahvaljujemo gradskoj upravi što je hrabro sjela pred građane i obvezala se da će odgovoriti na sva pitanja. Neka su pristigla već putem e-maila, pošte, ljudi su došli u redakciju, pitanja imamo mnogo. I ovo je mjesto da se rješavaju problemi, da se detektiraju problemi, da gradska uprava u ovom trenutku kaže odgovore na koje je spremna dati u ovom trenutku. Ako ne, mi ćemo to objavljivati u subotu, u specijalu, idući tjedan, sve dok ne iscrpimo sve što je ovdje rečeno. A ona pitanja koja neće biti ovdje postavljena, mi smo ih primili. Gradska uprava se također obvezala da će naknadno odgovoriti. Mi ćemo svako pitanje, svaki odgovor objaviti, a tamo gdje vidimo da postoji neki veći problem, to ćemo tematizirati. Napomenuo bih da nakon uvodnog seta pitanja da se svatko dobije riječ od članova gradske uprave i uprave komunalca, koja se pojačala nedavno kad je čula da Večernjak organizira tribinu, pa su trećeg člana brzo izabrali da bi mogli biti jači. Nakon toga mikrofon je vaš. Za početak, pitanje svih pitanja za gradonačelnicu. Kratko i jednostavno, kad će brza cesta doći u Koprivnicu? Evo, prije svega lijepi pozdrav mojim sugrađankama i sugrađanima. Zahvaljujem se zaista što ste došli danas ovdje na ovu tribinu. Moram reći da kad su gospoda iz Večernjeg lista došli k nama, da smo objeručke prihvatili ovakav način komunikacije sa građanima. Rečeno mi je da je samo ovakva tribina bila u Zagrebu. Znači mi smo prvi manji grad, manji od Zagreba, manji grad kao što su naravno Split, Rijeka, Osijek. Mi smo prvi na redu i objeručke smo prihvatili. Pitanje kad će brza cesta. Sami znate da brza cesta će biti realizirana u ovom mandatu ove vlade. Siguran sam da će doći do Križevaca, a ovaj daljnji dio, nažalost, prijašnjih godina pričalo se da je sve riješeno, da su riješeni imovinski pravni odnosi. Imovinsko-pravni odnosi nisu riješeni, ali nadam se da će biti uskoro riješeno i to i da će brza cesta biti, ako ne do Koprivnice, do Križevaca svakako, a dalje će se rješavati imovinski-pravni odnosi i kada oni budu riješeni, brza cesta će doći do Koprivnice. Znači, draga gradonačelnice, u ovom trenutku ne možete reći ne mogu reći godinu, ne želim govoriti godinu, to su projekti koje ne ovise o odgovornim ljudima ovdje koji danas sjede sa vama. Dobro, hvala. Za dogradonačelnika Mišela Jakšića, koji pokriva širok spektar poslova, gospodarstvo, strategiju grada i tako dalje, jedno zgodno pitanje koje smo odabrali s ovih koji su pristigla. Koprivnica je navodno grad bicikala, a nema uređenih biciklističkih staza kroz sam centar i okolicu. Trg Mladosti, Nemčićeva, Florijanski trg, Zrinski trg, Jelačićev trg, Esterova ulica. Je li to okej? Pa naravno da nije okej, ali opet ispada pitanje nakon kojeg ću ja ispast svađalica, ne? Prije svega ja moram naglasiti da su te sve ceste do prošle godine bile u nadležnosti ŽUC-a. Mi smo te sve ceste, sve zajedno 47 km, prošle godine dobili u doista katastrofalnom stanju, u totalno rasturenom, jer ŽUC godinama nije uložio niti kune u našu Koprivnicu i nismo zadovoljni sa zatečenim stanjima. Nažalost, financije nam ne dozvoljavaju da u jednoj godini riješimo 47 km cesta i pješačko-biciklističkih staza. Svjesni smo tog problema i u skladu s mogućnostima, s obzirom da jesmo grad bicikala i zasigurno da ćemo ostati grad bicikala, zato imamo i neke nove europske projekte i na tim lokacijama ćemo imati pješačko-biciklističku stazu. Znači ne može se ovom trenutku precizirati? Precizno ne mogu reći. Dobro. Za dogradonačelnicu Militu Samoborec, koja je prije svega za društveni spektar djelatnosti, ako se ne varam, vrlo jednostavno pitanje. Ljudi iz Starijeg grada pitaju kad će dobiti svoj dječji vrtić. U gradu Koprivnici je u izradi strategija predškolskog odgoja. Vi dobro znate, iz medija ste čuli da smo u Starigradu sufinancirali djelatnost privatne dadilje. Dakle, jednim dijelom smo riješili
upis djece i tamo. Nadam se da će to biti u planu, ali točno ne možemo reći. Imamo neke inicijative i za privatne vrtiće, pa ćemo vidjeti tijekom vremena, ali uglavnom strategija u izradi. Znači, trenutačno vrtić u Stari gradu nije u striktnom planu. Ajmo sad na pročelnice. Jasna Golubić, ona je pročelnica za izgradnju grada. Za nju će biti jako puno pitanja, pretpostavljam, puno smo ih dobili. Iz njezinog resora, evo jednoga. Kada će grad početi s obnovom ulice Đure Estera? Točan datum me zanima, pita čitateljica. Koja je ulica, što je u Esterovoj ulici, to je ulica koja tjedno parkira nekoliko tisuća građana kada odlaze na mise u dvije crkve, u kojoj parkiraju uzvanici na vjenčanjima, krštenjima, firmama i sl. U kojoj prolaze turisti da bi vidjeli to malo povijesne baštine koju Koprivnica nudi. I gdje parkiraju građani da bi išli na gradsku tržnicu i gradsku vijećnicu. Oni svi gaze po duboko provincijskom blatu i šoderu, a mi stanovnici te ulice podnosimo prašinu šodera, rupe i lokve s blatom, te višegodišnje obećanja da će radovi sljedeće proračunske godine započeti. Pa da, hvala, srdačan pozdrav svima, hvala na pitanju. Dakle, ako ste primijetili, u toj cijeloj zaštićenoj, to je inače unutar zaštićene zone kulturne baštine grada Koprivnice i sve što se tamo radi, pa i ulice, moraju biti izrađene u skladu s konzervatorskim uvjetima. Ako ste primijetili, unazad 5 godina grad je tamo rekonstruirao sve ulice. Dakle, krenuli smo od Vijećničke, Oružanske, Sokolske, Frankopanske i sada dolazi na red Esterova. Esterova je ostala, da tako kažem, zadnja, jer s njom ćemo zaokružiti ježi cijeli taj kvart. Upravo zbog razloga što ona, osim samo nekakvog prometnog uređenja definiranog sa prometnim uvjetima, treba imati jedno urbanističko rješenje. Ona se naslanja na Zrinski trg, mi imamo u planu za cijeli Zrinski trg, trg Bana Jelačića i Florijanski trg, jedno sveobuhvatno urbanističko rješenje. Esterova se naslanja na to. Dakle, Esterovu, zbog toga je ostala zadnja, samo to objašnjenje, ali inače u planu ove godine izrada projektne dokumentacije da se započne. Kada će biti radovi, doista ne mogu reći sada. Ali započinjemo s projektom, uvijek godinu ranije radimo projekte, naravno da bi sljedeće godine mogli raditi. Znači, horizont godinu 2 dana, recimo, dobro. Nadam se da. Dobro, hvala. Za pročelnicu Maju Ištan Krapinec, prostorno uređenje, komunalno gospodarstvo, za koji dio ima isto također puno pitanja. Evo jednoga. Komunalac je lijepo poslao letke o zbrinjavanju ambalaže od plastike i zelenog otpada. Bilo bi dobro da netko pošalje i pravilnik o komunalnom redu, da ljudi znaju da ne smiju kositi travu između 14 i 17 sati, da moraju voditi brigu o svojim pesetima koji kakaju i da se ne smije pučiti nakon 23 sata. Uz primjedbu da komunalni redari rijetko kažnjavaju u takvim slučajevima, imali smo 3 ili 4 pitanja, odnosno primjedbi na tu temu. Dakle, puno pitanja. I ja vas isto tako pozdravljam. Hvala na pitanju. Komunalnih pitanja i komunalnih problema uvijek ima. Svi znamo da se najviše mora utrošiti na održavanje da bismo imali uredan grad. A zapravo najmanje se vidi urednost, ja bih rekla, a najviše ona neurednost i nesavjesnost ljudi. Naime, odluka o komunalnom redu postoji već dugo. Puno o njoj pričamo, objavljena je i na našim web stranicama. Jako puno ljudi zapravo i zna kakav je komunalni red, u koje vrijeme ne smijemo kositi, da to ne smije biti u nedjelju, da ne smijemo psa šetati koji će za sebe ostavljati prljaštine. Mi smo čak kupili i specijalne kante da bi se izmet ostavljao u njih, ali nažalost uvijek ostaje na samim građanima da se toga pridržavaju. Naravno da komunalni redari puno obilaze, puno surađujemo sa veterinarskom stanicom, puno surađujemo sa kontakt policajcima. Znači imali smo akcije kada se obilazio grad čak i prije 7 sati, znači prije nego što počinje radno vrijeme. Oni su obilazili naročito dječje igralište da bi se pazilo na urednost. Dobro, ispričavam se, recimo tu, evo drugo jedno pitanje slično. Isto je za vas. Prometni redar prođe ulicom, starija gospođa nam se javila,
ogorčeno je što se parkiraju automobili na travnicima ispred kuća, umjesto da se to kazni. Prometni redar je nekoliko puta prošao u njezinu ulicu, nekoliko dana nije ništa poduzeo. Znači možda ta sankcijska faza fali. Pa komunalni redari izdaju jako puno opomena i jako puno kazni. Možda to građani ne znaju, mi ne objavljujemo imena onih koji kažnjavaju, ali zaista imamo puno kazni i puno opomena za nesavjesne građane koji parkiraju, a naravno, kada je auto na zelenoj površini, tada imamo i pauk koji ga podigne. Dobro, zahvaljujem. Za pročelnicu Kristinu Svitić, društvene djelatnosti, školstvo, među kojima i zdravstvo. Evo pitanja čitatelja s tom temom. S obzirom na master plan za bolnice i smanjenje bolničkih postelja od 23%, na koji će način doći do poboljšanja medicinskih usluga u Koprivnici? I ima li nade za novu pedijatriju i za dobivanje magnetne rezonance? Mislim da niste baš pogodili područje. Dobro večer građanima. Dobro večer. Znači, zdravstvo je u nadzoru županije, pa eventualno ako gospođa gradonačelnica želi to komentirati, ja s tim ne mogu ništa reći na to. Oprostite, mislim u resoru je zdravstva. Ne, nema zdravstva u gradu. Oprostite, moja pogreška. Možete vi gradonačelnice možda reći nešto? Još više od mene zna gospođa Maja Hleb koja je u sanacijskom vijeću bolnice, pa ona direktno zna uvjete i sve ostalo. Dobro, izvolite Maja. Evo ja vas pozdravljam i ispred uprave svoje komunalca i evo konkretno ću odgovoriti na pitanje kao predsjednica sanacijskog vijeća opće bolnice u Koprivnici. Pitanje glasi da će se smanjiti za 23%. Znači smanjuje se broj kreveta, ali kad se govori o smanjenju broja kreveta, misli se na krevete one prekonoćne, jel? Znači smanjit će se broj ležanja u bolnici ili broj dana ležanja u bolnici, ali će se povećati broj dnevnog ležanja, znači onaj dnevni boravak u bolnici. Ukupno će biti manji broj kreveta u Koprivničkoj bolnici prema master planu. Ukupno da, ali će se ti kreveti, dnevni kreveti se računaju, ne ulaze u krevete koji su u ukupnom iznosu, znači u ukupnom broju kreveta, dnevnih kreveta nema. Dnevna bolnica je nešto što se ne računa u ležarine ili ležanje u bolnici skupa, a puno je jeftinije obrada pacijenta i puštanje pacijenta kući isti dan. Mi smo dobili obećanja ili uvrštenje u plan nabave, pa tako i u plan i program za 2014. godinu, nabava izgradnja pedijatrije i nabava, mislim da ste pitali... Magnetna rezonanca. Znači 2014. to stiže. Da, tako nam je obećano i tako je ušlo i u planove... Oprostite, obećao je ministar zdravlja. Ispričavam se. Nije nam obećao ministar zdravlja, nego nam je obećano ono što je ušlo u plan. Dakle, ono što smo mi isplanirali je sabrano zajedno sa drugim bolnicama na nivou države i ono što je u planu, to će se i reći. No, znači mislim u dokumentu Ministarstva zdravlja. Da, no, to sam mislio. Hvala. Kad ste već za mikrofonom, imamo za komunalac isto iz mene komunalca dosta pitanja, pa za vas evo nasumce jedno. Molim vas, proslijedite pitanje gradonačelnici i djelatnicima komunalca. Tko je nadležan za prostor takozvanog Bajera između ulice Bajer i Goričke? Naime, na tom prostoru je još uvijek ilegalno smetlište, a pojedinci dan danas tamo odlažu smeće, iako je postavljena ploča s natpisom o zabrani. Evo, to je pitanje upravo za kolegicu. Prostite, nisam se spomnio što sam... Ok, te nadležnosti smo onda malo. Samo da dovršim pitanje. Primijećeno je prošle godine dosta legla zmija, prostor je potpuno neodržavan, divlji, kose jedino vlasnici za svojih vrtova. Molim odgovor. Dakle, zemljište u vlasništvu Nexa i mi smo svake godine u suradnji sa njima počisti se ovaj dio naravno gdje se stanuje, ali ima tamo još dosta za poravnati, tako da to moramo evo u suradnji sa Nexom dogovoriti da se što prije riješi. Dobro, zahvaljujem. Imamo još pročelnicu Vedranu Kneževića, ona je za Evropsku... Aha, nisam nije mogla doći. Knežević moram ispričati, mi jučer, danas i sutra imamo goste iz Teknalije i tu je sa njima, mislim da je, nije jednostavno mogla biti na 2 mjesta. Dobro, nisam vidio, ispričavam se. Jasmina Stričević, ona je glavna za financije.
Za nju direktno nije stiglo nijedno pitanje, ali da je ne zapostavimo, evo jedno improvizirano pitanje. Možete li jednom rečenicom reći, opisati trenutačno stanje u gradskoj blagajni? Koliko trenutačno u Koprivničkoj blagajni ima para? Lijep pozdrav svima. Trenutno u Koprivničkoj blagajni ima sredstava, likvidnost je dobra. Nadam se da će biti još bolja, slabije nego prošle godine, osjećamo nedostatak priljeva sredstava od poreza na dohodak, ali još uvijek je to podnošljivo. Hvala. Ista je situacija s Dubravkom Kardaš, pročelnica za poslove gradskog vijeća i gradonačelnice. Izravnih pitanja za taj resor nije bio, ali evo da pitamo, budući da je upravni odjel taj i za upravljanje ljudskim potencijalima, pa možda zna reći, je li u zadnjih 10 godina neki gradski službenik kažnjen ili otpušten ili nije dobro radio svoj posao? Evo, prije svega dobro večer svima. Ne, ovakvih slučajeva nije bilo, što znači da gradska uprava radi dobro. Tako bi rekla, eto. Dobro, može se to i tako. S naše perspektive. Evo, sad komunalac, ovo je sigurno za vas. Niko od nas nije bilo pušten. Mi radimo dobro. To je jako dobro. Riješen je odvoz zelenog i plastičnog otpada, a što s glomaznim? Više nema organiziranog odvoza glomaznog otpada. Također što da radim sa ostacima boja, razređivača, s uljima za motore i sličnim otpadom? Glomazni otpad nam malo šteka ove godine, obzirom da smo imali prošle godine, da je izmijenjen zakon o održivom gospodarenju otpadom, koji je stupio na snagu prošle godine, pa više po tom zakonu se ne odvozi otpad organizirano, nego po pozivu građana, dakle građani moraju dostaviti zahtjev, pa se onda s njima dogovara odvoz tog otpada. Ne znam koliko smo bili uspješni, a očigledno nismo baš bili jako uspješni u tome da dobro i na vrijeme ili u širokom broju obavijestimo građane o toj činjenici. Pa eto i ovo je prilika da kažem da se građani jave na besplatni telefon komunalca ili mailom na naše adrese ili da nam pošalju pisani zahtjev ili na neki bilo drugi način se obrate, mi ćemo s njima se sasvim pojedinačno dogovarati odvoz tog glomaznog otpada. Oprostite, koliko to košta? Građane ništa. Ništa besplatno? Ne, to komunalac financira ili te troškove pokriva iz poslovanja. Opasni otpad, boje, razređivači. Neka se javi u naše stručne službe ili na isto tako besplatni telefon komunalca. Da, isto se odvozi besplatno, da. Dobro. S nama su tu i gospodin Zdravko Petraš, član uprave komunalca, i gospodin Marijan Mugrinec, član uprave komunalca. On je došao iz INE, on će biti za plin, pa da ga pitam, ako bude plin poskupio. I zašto su računi za plin za ovu zimu toliko visoki, a zima je bila super topla? Pa ja mislim da nisu računi, ne. Ja volim da se računi još više. A vama to paše, zbog priljeva u blagajnu? Pa cijenu prirodnog plina određuje Vlada Republike Hrvatske, tako da nema kada će biti cijena, to će sigurno odrediti Vlada. Dobro, hvala vam lijepo. Evo, sad smo prošli sve naše sve naše sugovornike i mikrofon je vaš, rekao bi Oliver Mlakar, ne stare emisiji. Inače, predviđeno je jedno pitanje po građaninu i molim da se ne politizira, da se ne prijeđa, da se ne bude neugodno to. Ja ću objediniti samo jedno pitanje. Evo samo malo, gospodička, bude vam dala mikrofon. Hvala lijepo. Ja ću objediniti jedno pitanje, dolazim iz ulice Čarda, dakle pokraj vojarne, i gdje promet frekventan, odnosno najfrekventniji u gradu što se tiče teretnih kamiona. Mislim da ste poznati situacijom i odmah ću spojiti, dakle, Đelekovečku cestu, to nam je veliki problem zbog buke i oštećenja ceste. Prošle godine je rađena sanacija, odnosno krpanje ceste. Zanima nas konkretno kad će se ta cesta sanirati i da se preusmjeri promet kroz Đelekovečku na dalju frekvenciju da bi građani mogli normalno živjeti. I drugo, konkretno pitanje je, u protekle 50 godina u području naše ulice jedne druge nije napravljeno ni jedno dječje igralište, a niti je predviđeno u planu. Hvala lijepo. Evo, ja ću pokušati odgovoriti na prvi dio pitanja.
Dakle, vjerojatno mi je poznato, već dosta dugo pripremamo projektnu dokumentaciju spojne ceste Peteranska-Čarda. Ona je upravo trebala rasteretiti dio Čarde, a sada evo imamo, s obzirom da se vrlo intenzivno radi, već ukoliko znamo u završnoj fazi glavni projekat, čini mi se, drugog kolosijeka za Zagreb, taj projekat obuhvaća i nadvožnjak iznad pruge, znači novi prijelaz. To znači da će postojeći prijelaz na Čardi biti ukinut, a planirani nadvožnjak koji će, sad pokušat ću vam objasniti, znači on će biti iza, ako gledate od Koprivnice prema Gotovu, iza postojećeg ovog prijelaza na Čardi i vezat će se na Peteransku cestu. Samim tim znači sav taj kamionski promet neće niti dolaziti u ulicu Čarda, a ovaj ostali dio prometa koji eventualno, kamionski koji eventualno može doći iz poslovne zone Dravska, zato planiramo upravo taj spoj između Čarde i Peteranske ceste. Sad smo pred ishođenjem građevinske dozvole za prvu fazu koja obuhvaća rekonstrukciju Peteranske ceste od Mihovila Pavlika Miškine do onog drugog ulaza u bivšu vojarnu. Tamo je planiran rotor i odatle je planiran spoj na Čardu. Dakle, Čarda bi po izvođenju svega toga trebala postati zapravo mirna gradska ulica. Pročelnice, molim vas, možete rokove kakve spomenuti u ovom trenutku? Što pa dakle, možete ovo zatvaranje prelaza znači ovisi o drugom kolosijeku. Koliko svi vjerojatno pratimo, to je jedan od projekata, državnih projekata iz EU fondova koje, koliko ja znam, gotovo najdalje otišao. Po onom što nama, koliko smo mi upoznati, to se planira u nekakve sljedeće 2-3 godine. Ministar, čini mi se, Hajdaš Dončić Koprivnici rekao da će 2017. biti, ako se ne varam možda. Gotova. 2018. gotovo, da. Dakle, još ipak malo moramo strpiti, ali to je zaista jedno konačno rješenje i ne samo za Čardu, nego općenito za veliki problem kamionskog prometa kroz grad. Bilo je još jedno pitanje? Da, bilo je za dječje igralište. Evo ja ću odgovoriti dječje igralište može. Dakle, dječje igralište mi smo stavljali jedine parcele koje smo imali slobodne, bile su poslovna zona Dravska, što zaista nije primjereno za igralište, obzirom da sada imamo tamo veliko zemljište. Mislili ste na kampus? Ne, mislio sam na jednu i drugu ulicu da se spoji sa spomen područjem Danica. To je najprikladnije biti. Dakle, spomen područje Danica će se spojiti sa Čardom, ali sa pješačkim podvožnjakom. Dakle, ovo što je kolegica rekla, znači gradnjem drugog kolosijeka ulica Čarda će postati, ajmo reći, slijepa ulica, a dalje će se nastaviti samo biciklistički promet. Samo dječje igralište stavljanju taj memorijalni kompleks nije primjereno, ali zaista imamo sada zemljište u blizini kampusa, tako da se može odvojiti parcela i za dječje igralište. Oprostite, isto ono što uvijek pitamo, koji je horizont izgradnje tog uređenja tog igrališta? Dječje igralište se može započeti i ove godine. Hvala lijepo. Izvolite dalje, pitanja. Ko ima pitanje? Ruku podigne. Evo, gospodin. Postaviti jedno pitanje. Izvolite. Svi smo tu zainteresirani da se trg drži urednim, o čemu sam ja i pisao. Ali sad sam uzeo sljedeći trg. Koprivnica je ipak jedno središte koje bi trebalo biti još veće i po broju stanovnika obzirom na ovo okrupnjavanje i ovu novu lokalnu upravu i organizaciju. Ako se vozite od Osijeka prema Varaždinu, onda gotovo svako mjesto ima neku obilaznicu koja je izbacilo taj teretni promet van. Ja smatram da bi trebalo u programu aktivnosti grada, županije, pa do državnog nivoa postaviti pitanje strategije šta je sa tom našom cestom gradnjom. Uopće. Malo smo svijetni na ovu brzu cestu Križevci, Koprivnica i tako dalje. Kad bi pogledali koliko prometa, tereta ide tim pravcem, to je manje više jug-sjever, to je
možda trećina prometa koji ide kroz Kopnicu na potezu od istoga prema zapadu. Znači, vaše pitanje možda kada će biti gotova Podravska magistrala i obilaznica, sjeverna obilaznica koja je vezana na to? Ne radi se o tome kad će biti gotova obilaznica. Obilaznicu možemo napraviti tek onda ako imamo u projektu strategiju rješavanja prometa na tom potezu. Evo da pitamo gradsku upravu, postoji strategija rješavanja prometa? Tako da bi ja prije se predložio da se ide na to kako riješiti taj promet. Pokušajte ići u grad ujutro od pola 7 do 8, pola 9 iz Varaždinske strane i tamo gore. Ovo rastiže kod Podožnjaka i Zagrebačke ceste, to je pravo usko grlo. To bi trebalo biti trn u oku svima koji se bave nekakvim stvarima koje su od interesa za građane i lokalne. Hvala. Zahvaljujemo, izvolite. Pročelnica Maja Krapinac. Evo, ja ću dati kraju. Dobro, izvolite, odgovorite. Pa ne, dobro, pokušat ćemo. Dakle, to su smjerovi koji su naravno državne ceste. Mi se naravno trudimo u Hrvatskim cestama da to postignemo, ali to su ipak ogromne investicije. Jer obilaznica sjever-jug, ako sam vas shvatila, ili u smjeru Osijek-Varaždin. Obilaznica, to znači prvenstveno Osijek-Varaždin. Osijek-Varaždin, da. Ona podrazumijeva i brzu cestu od Osijeka do Koprivnice, prije svega jer na ovu postojeću cestu se naravno teško nije planirana da se nasloni. To bojim se, ovisimo o državnim planovima i to vam zaista ne mogu reći kada će to biti. Ono što mi pokušavamo u međuvremenu i što smo već bili u Hrvatskim cestama, a to je da napravimo takozvanu, mi ju zovemo našu istočnu gradsku obilaznicu, znači nešto što bi nam bilo bypass do tog vremena dok bude riješena ova prava brza cesta i prava obilaznica. Ona bi trebala znači spajati ovu postojeću južnu obilaznicu prema Osijeku skroz gore na državnu cestu na sjeveru. Sada smo bili... Mislite na buduću Podravsku magistralu? Ne, to bi bila gradska obilaznica, gradska, ne dio ovih transverzala. Mi smo bili, i evo zamjenik i ja smo bili ove godine u Hrvatskim cestama i imamo neke preliminarne dogovore kako da to sad i kroz izmjene GUP-a koje su trenutno u tijeku, već sada definiramo kao državnu cestu i onda apliciramo s tim na Hrvatske ceste i nadamo se. Tu će biti, morate razumjeti, kad su takvi zahvati u pitanju, onda uglavnom ovo što je gradonačelnica napomenula, najviše vremena ode na rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Nije samo problem u plaćanjima, vrlo često ljudi nisu spremni prodati, onda idu postupci izvlaštenja, to se zna jako dugo odužiti. Znači, teško je zaista sad reći u kojem vremenu, ali sada ćemo ju definirati u GUP-u kao državnu cestu u suglasnost Hrvatskih cesti i time smo otvorili put da krenemo u provedbu. Malo još pažnjenje, da li to onda može, tek treba ući u plan cestogradnje, ne znam koja će iduće biti razdoblje 2017. idući 5 godina. Govorimo o Hrvatskim cestama. Da. U ovome nije do 17. Da. Hvala. Izvolite dalje. Evo gospodin, izvolite. Eto, imam jedno pitanje za gospođu gradonačelnicu. Naime, raspisan je natječaj i proveden je natječaj za izgradnju spomenika hrvatskim braniteljima. Pa mene zanima prvo, kad će početi gradnja spomenika hrvatskim braniteljima na Florijskom trgu. Zatim me zanima da mi gospođa gradonačelnica ili gospodin dogradonačelnik kažu koliko je hrvatskih branitelja poginulo iz Koprivnice u Hrvatskom domovinskom ratu i mogu li mi nabrojiti barem 5 imenom i prezimenom hrvatskih branitelja koji su poginuli iz Koprivnice u Domovinskom ratu. Zahvaljujem, nije ovo kviz, ali evo, izvolite malo govoriti. Evo, prije svega, ja mislim da je gospodin Pavković jako dobro upoznat vezano za svu onu problematiku koju su udruge stvorile prema izgradnji
spomenika, spomen područja svim hrvatskim braniteljima. Napominjem, svim hrvatskim braniteljima. Ali neka se zna radi šire javnosti, sad ćete mi dozvoliti da objasnim tijek postupka i svega onoga što smo nakon 20 godina učinili da grad Koprivnica dobije spomenik svim hrvatskim braniteljima. Krenuli smo sa koordinacijom udruge branitelja i formirali smo jedno stručno, odabrano tijelo koje je bilo zaduženo od odgovornih ljudi, koje je bilo zaduženo za provedbu natječaja, za odabir rješenja i svega onoga do postupka javne nabave. Međutim, uplele su se silnice, neke koje nisu trebale, ali dozvolite, sada ćemo dozvoliti da se to razriješi na jedan drugi način, pa ako treba vidjet ćemo što će biti, jer napravljeno je tako daleko da je bio javni natječaj je proveden po zakonu, procedure sve poštivane, određene udruge su se žalile, žalba je odbijena, a sad ćemo dozvoliti da se politički odradi ovaj dio, pa ćemo vidjeti kad će spomenik našim svim hrvatskim braniteljima na taj način, jer je ispolitiziran, biti izgrađen u gradu Koprivnici, ali barem nećemo biti krivi kao lokalna vlast koja nije željela izgraditi spomenik našim braniteljima, ali napominjem, ovo je za sve hrvatske branitelje. A o ovome sada, ja nisam tu došla na ispitivanje da pitate, ja znam puno branitelja koji su poginuli, ali neću dozvoliti da ovdje na ovaj način ovako odgovaram i ne znam što je bilo treće pitanje. Ne, u redu, odgovorili se, samo da vas pitam, znači da grad, to je novo, znači da grad nakon sve afere s kojim je... Nije to afera, što se tiče ništa, oporba je zatražila izvanrednu sjednicu gradskog vijeća, napravit ćemo sjednicu gradskog vijeća, pa onda neka se odluči što će biti dalje. Doći će možda i ministar branitelja ovdje, pa ćemo pokušati sve obrazložiti, dati nekad onda, neću reći neku grubu riječ, ali onda neka se dalje radi, da vidimo kako će biti. Znači politička će se odluka donijeti, tražite konsensus sa oporbom ili ćete većinom glasa na tematske sjednice? Ne, ćemo jedno gradsko vijeće gdje će se onda odraditi sve onako kako treba, jer smo pokazali da želimo to napraviti nakon 20 godina, da želimo da to bude na trgu, da želimo sve napraviti kako treba, pa očito da nekima nije u interesu, pa ćemo vidjeti što će biti. Dobro, zahvaljujem, idemo da izvolite. Evo gospodin ovdje, gospodično. Mikrofon. Aha, evo već gospodin ima tamo. Onda idući je ovdje gospodin Ljević Tribudio. Imamo pitanje, vi možete reći kako je u planu, kako stoje planovi za rekonstrukciju ili sanaciju Polodvorske ulice. Znamo da je ta Polodvorska ulica ide sa zapadne strane ulaz u grad prema autobusnom i željezničkom kolodvoru. To je jedno pitanje, drugo bi se nadovezao, u toj ulici nalazi se i željezničko ponetište. Kada ste bili oporba, onda je to bilo vrlo glasno da se to pitanje riješi, da se taj prostor nekako namijeni, uredi, no međutim sada je sve to nekako zatešio. Hvala. Hvala, izvolite. Da, evo vezano uz Kolodvorsku ulicu, dakle imamo već godinama taj problem, to je bila županijska cesta. Dakle, većinom su županijske ceste su naravno bile one koje su prometnije, naravno, zato su i bile kategorizirane u županijske ceste. U pravilu su doista u lošijem sustavu bile. Mi smo ih preuzimali prošlih godina, pa smo prije 4 godine, čini mi se, preuzeli prvih 10 km. Kako smo ih preuzeli, tako smo ih rekonstruirali. Podsjetit ću vas, to su primjerice bile Mosna, Gorička, Basaričekova, Frankopanska, sve su to bile županijske ceste, vjerujem da se još uvijek sjećamo kakve su bile, kakve su sad. Naravno da ih moramo raditi po nekakvim etapama, ne možemo sve odjednom. Kad smo lani preuzeli svih ostalih 47 km doista loših cesta, krenuli smo od one koju smo ocijenili najgorom, to je bila Starogradska, i odmah smo u prvoj godini u 2013. riješili tu Starogradsku. Ono dalje što imamo u planu od tih preuzetih od ŽUC-a, to su svakako, ja ću ih bar nabrojiti, vi procijenite koje su. Dakle, Ivanjska, Starčevićeva, Kolodvorska, Križevačka, uz Bilu gore uz željezničku stanicu, hrvatske državnosti, znate o kakvim cestama pričam. Dakle, sve to moramo sada riješiti, moramo naći nekakav redoslijed za to.
Vezano uz Kolodvorsku ulicu, ove godine počinjemo raditi projekat, napominjem uvijek godinu prije moramo raditi projekte. S obzirom da se ona nadovezuje i nemoguće ju je riješiti ako ne riješite dole spoj sa Starčevićevom, što je i spoj sa podvožnjaka oba dva pješačkim i ovim, pa smo onda obuhvatili, da skratim, u jednom projektu kompletan potez od Ivanjske ulice, Starčevićeve ulice, Kolodvorske ulice, Križevačke ulice i Vinjičke ulice, sve do dijela Križevačke ulice koja je rekonstruiran. Dakle, govorim o preko 2 km ulica koje ćemo u jednom projektu isprojektirati. Znači, projekt ove godine, gradnja počinje ove godine, bit će vrlo zahtjevan, jer svud gdje, znate i sami da gdje god radimo rekonstrukciju ulice, radimo i kompletne komunalne infrastrukture, to inače baš nije jednostavno, ovdje bude još malo kompliciranije, pogotovo kod podvožnjaka. Tako da računamo da bi sljedeće godine bio taj kompletan projekt gotov, a onda ćemo u njemu odrediti faze po kojima ćemo raditi. Da li će biti to prva Kolodvorska, nisam sigurna. Prije svega zato što je nju nemoguće raditi bez Starčevića, a to ćemo morati raditi zajedno. To je malo velik zaloge. Uglavnom, projektirat ćemo ove godine i dalje idemo. A što se tiče Konačišta, dakle tu smo još 2006. godine. Na sjednici vlade oko Koprivnice Vlada odluku da se Konačište preda u grad. To se nije dogodilo. Nije se dogodilo. Mi smo naravno nakon tada vlada naime donesla odluku da će poduprijeti tako nešto, da će poduprijeti da nam se preda u vlasništvo Konačište. Onda je poslije ispalo, kad smo mi naravno krenuli pokušati provesti tu odluku, onda je ispalo da zapravo Konačište nije u vlasništvu države, pa nije vlada ni mogla to, nego je u vlasništvu HŽ-a, pa se onda HŽ razdvojio na nekoliko tvrtki u međuvremenu, pa su se onda prenosila ta imovina i tako, mislim da sad ne idem dalje, svih tih godina smo mi tražili rješenje. Zadnje, koliko nam je poznato, je dakle HŽ infrastruktura, jer je to potpalo u njihovu imovinu. Oni su raspisali bili natječaj za prodaju i koliko znam nije se niko javio na taj natječaj. Sada čekujemo dalje. Znači neće darovati gradu tu nekretninu? Da li postoji sad mogućnost darovanja? Ste tražili u zadnje vrijeme, opet podsjećali na odluku vlade iz 2006. Tražili smo svih ovih godina, da evo, gradonačelnica sam kaže, sad se pitamo koliko je to više isplatilo. Da. Dobro, hvala, izvolite dalje, gospodin. Pozdravljam gospođu gradonačelnicu i suradnice i suradnike i sve nazočne. Ja ću vam postaviti malo lakša pitanja na koje ćete moći dati odgovore, samo se morate na vrijeme angažirati. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost je pred 3 tjedna objavio javni poziv za poboljšanje energetske učinkovitosti privatnih kuća. To su znači državna sredstva. Kad će biti natječaj grada Koprivnice da se građani mogu javiti da su popravili fasadu ili stolariju ili ugrade solare ili da zamijene neučinkovite plinske uređaje. Jer vidite da je cijena plina, zašto su velike računi? Zato što je cijena plina otišla koliko jako puno i zato su veliki računi. Pa, to je jedno pitanje. I drugo pitanje, ja stanujem ovdje u Antuna Mihanovića, a vrt mi gleda na Špoljarsku. Svaki put poslije veće kiše, kad se digne nivo vode u potoku ili kad se potapa snijeg, vrtovi između Špoljarske i Mihanoviće plivaju i to vam izgleda sve kao jezera. A u čemu je nastao problem? Ja tamo stanujem 15 godina. Dignut je nivo vode u potoku Koprivnica, stepenicu su digli, sad pogledajte, prije voda nije stajala u potoku, sad imate metar vode. Nivo podzemnih voda je dignut, to je jedno. I drugi problem je što ta voda jednostavno ne otiče. I onda su vam poplavljeni podrumi, ja sam čak dobio pred 2 godine i naknadu
jer mi je u podrumu išla voda. Na kraju nisam mogao riješiti problem, kupili sam vatrogasni agregat i ispumpavam tuđe vrtove u vlastitu kanalizaciju koja je srećom dobro napravljena, pa onda sve može to progutati. Ali to nije trajno rješenje. Predlažem da se dogovorite sa Bistrom, mi svi kao građani uredno plaćamo komunalnu naknadu, ako ju ne platimo na vrijeme, računaju nam kamatu ili možemo završiti pod ovrhom. Prema tome, tamo se ulažu znatna sredstva u Hrvatske vode i dogovorite, molim vas lijepo, sa Hrvatskim vodama da urede nasipe, a ne da mi u Špoljarskoj svaki puta kod velike kiše moramo zeće nasipe postavljati ili nešto slično. Prema tome, neka se te vode otpeljaju, te oborinske vode. Dobro, zahvaljujemo. Znači, fasade i poplava u vrtovima kod Špoljarske. Pa evo, pokušat ću ja prije svega vezano uz ove natječaj fonda. Dakle, natječaj fonda je koncipiran na način da se za obnovu obiteljskih kuća je koncipiran na način na koji se grad pripremio. Na njega se javljaju jedinice lokalne samouprave, dakle grad. Grad je osigurao u svom proračunu dio svojih sredstava, sada će se javiti na natječaj fonda da bi, nadamo se, dobio naravno dodatna sredstva i kada bude taj natječaj završen i kada dobijemo sredstva, tada se raspisuje natječaj za građane. Koliko bi se sufinanciralo? Da se to za sljedeću zimu može napraviti. S obzirom da moramo čekati natječaj fonda da bi dobili novce, onda ne možemo tu ubrzati. Ne? Ali tako je bilo i prošle godine, nije bilo nikakvih problema i natječaj za gradski je bio, koliko se sjećamo, u svibnju i tako će biti, pretpostavljam, i ove godine i mislim da je to sasvim dovoljno vremena i do sada je tako naime funkcionira na nivou cijele države, jer svi čekaju natječaj fonda. Prosto samo možete reći koliko se, u kojem dijelu se sufinancira građanima investicija? Da li se može to tako reći? 30%, 40%? On sufinancira 40%, 50% plaćaju građani, fond sufinancira... Znači pola. Hvala. Drugo pitanje, poplave. Drugo pitanje poplave, pa sad ovo je malo kompliciranije pitanje, ne vjerujem, ne bih se složila da je to zbog podizanja nivoa voda u potopu. Da vam se radi o podzemnim vodama, znate šta bi se trebalo desiti, da te podzemne vode zemlja toliko ne može gutati pa da one stvaraju jezero. Dakle, očito se radi o površinskoj odvodnji. Mi pokušavamo, ne znam koliko je poznato, ja pokušavam pričati i u Špoljarskoj ulici, a i u Dubovcu ćemo sada napraviti oborinsku kanalizaciju. Znači, radimo razdjelnu kanalizaciju. Svagdje gdje napravimo ulici oborinsku kanalizaciju, napravimo izvode ljudima u parcele na koje bi se oni trebali priključiti. Priključak je besplatan. Svakom bi trebalo biti u interesu da je to uložilo, to zaista nije puno novaca, da sa svojih oluka i sa svojih površina u dvorištu se spoji na tu oborinsku kanalizaciju. Samo tako to možemo riješiti. Ovo što se površinski stvori na nekom području doista ne može biti od podzemnih voda, vjerujte. Dobro, zahvaljujem vam. Novo pitanje, izvolite. Ali dulje vremena traje da ta voda... Dobro, novo pitanje ima i drugih interesa, izvolite. Evo, hvala, ja bih vas lepo pozdravila sve zajedno i ja dolazim iz Podolica i zanima me škola u Podolicama. Početak izgradnje škole u Podolicama, zemljišta su otkupljena, čekamo bagere, nema nikoga. Jednostavno pitanje. Hvala na pitanju. Dakle, svi već znate i čuli ste o tome, dosta dugo se priča o projektu javno-privatnog partnerstva po kojem je izgradnja i škole u Podolicama jedna od prioriteta. Znači, sve teče po planu. U postupku je izrada, sad ću se ja koristiti izrazom koji nećete razumjeti, komparatora, ali to je znači jedna studija s kojom se uspoređuje na koji način će biti jeftinije napraviti školu, da li na tradicionalan način ili na način da to damo nekome da drugi za nas i napravi i održava sljedećih 25 godina. Dakle, sve ide po planu, očekujemo uskoro na vijeću raspravu o tom komparatoru, odnosno upoznavanje gradskog vijeća s tim koje će donijeti konačnu odluku. Nakon toga ide se u izradu natječaja i onda ja vjerujem kroz nekakve, ako sve bude u redu, 2 do 2,5 godine bi škola trebala biti na mjestu.
Školska godina 2016. na 17. Tako, da. I raspoloživa znači za ulazak prvih učenika. Da, jer ima djece koja idu u školu, a nemaju naslušnice. I djeca stoje na kiši, na snegu, ali da to idete raditi ako je škola u planu, stvarno nema smisla. Da i dalje će se ići autobusima i sve, ali evo, sad je to tako. Pa evo, za te nastrašnice bude se kolegica pobrinula, sigurno ćemo neki naša djeca nastoje na školi, na kiši, to nam sigurno nije u interesu. Hvala. Dobro, zahvaljujemo. Iduće pitanje. Evo, gospodine. Evo, među vremenom, dok ne dođe jedno posebno pitanje ispisano je drhtavnom rukom staračkom, došlo je pismo i vrlo je konkretno. Citiram doslovce. Pitanje uskličnik. Zašto u Marijanskoj ulici u Koprivnici na dijelu od Varaždinske preko Močilskog odvojka do Sertićeve ulice, koja spaja Varaždinsku sa Zvirišćem i Vinicom, nema rasvjete i uređenog puta, pa je za kiše blato? Mogu ponoviti ovu lokaciju. Na dijelu od Marijanska ulica u Koprivnici, na dijelu od Varaždinske preko Močilskog odvojka do Sertićeve ulice, koja spaja Varaždinsku sa Zvirišćem i Vinicom. Nema rasvjete i blato je. U svakom slučaju ovo će se odmah sutra provjeriti o kojoj se to ulici radi, o kojoj se potezu radi, da li je uopće moguće tamo postaviti stupove javne rasvjete, da li ima tehničkih mogućnosti, a što se tiče blata, u svakom slučaju vrijeme kada se održavaju šljunčane ceste na način da prolazi greder, da su, ajmo reći, dobre za promet vozila. Ne možemo sve ceste asfaltirati i ne možemo čak niti ući u neke takve puteve koje možda nisu niti javno dobro. Evo, znači sutra će netko iz upravnog odjela provjeriti. Tako je. A mi ćemo dobiti naknadno odgovor u pisanom obliku. Tako je, ali moram napomenuti da ako se radi o nekom privatnom putu, tada je on u obvezi vlasnika da ga šljunče održava, a da bi grad šljunče održavao moraju biti javni putevi i putevi dovoljne širine da bi strojevi naravno mogli ući. Dobro, snimit ćete konkretnu situaciju pa ćete konkretno odgovor dati. Izvolite. Jedno pitanje. Znači, ja sam Zoran Zlatar, kontakt policajac na mjestom odboru policije Vinica. Moje pitanje je ulazak u sami grad. Znači, ulazak je nekako pogledalo grada. Pitanje je vezano za željeznicu, za ogradu. Da li grad može nešto riješiti? Znači, srušena željeznička ograda, to je Zagrebačka cesta. Ste na onu kod Sidra, jel tako? Cijelu dužinu, znači, cijela dužina. Pa Hrvatske željeznice... Čuj se. Mi smo imali sastanak sa HŽ infrastrukturom, oni su to stavili u svoj plan i vjerujemo da će to biti sigurno ove godine. Sad još čekamo jedan sastanak sa Hrvatskim cestama, jer je prijedlog Hrvatskih željeznica bio da se postave oni zaštitnici upravo zbog toga da danas sutra ne bi opet neko izletio i srušio cijelu ogradu. Hvala lijepo. Jel dobro odgovor? Znači, ove godine HŽ stavlja novu ogradu. Izvolite dalje, ima pitanja. Željeznica ne stigne slagati ograde koliko autobusa. Pa zato nam je vrlo važno da Hrvatske ceste postave zaštitu. Pogledajte ovom Sidru, pa tam su stave i za 2 dana nema ograda. Nadamo se da će zaštitnici to poboljšati. Dobro, idemo sad na najviše pitanje, inače jedno 5 ili 6 smo dobili, ne biste vjerovali, u vezi s pitanjem vrana u Koprivnici. U gradskom parku, kod željezničkog kolodvora, kod Podravske banke, u parku ispred autobusnog kolodvora i na trgu Kralja Tomislava. Na tom trgu su vatrogasci prije nekoliko tjedana, piše nam, ne znam sad je čitatelj ili čitateljica, skinuli gnijezda vrana, ali su se vrane drugi dan već vratile. Ne može se spavati po ljeti, zbog vrućine moraju zatvoriti prozore, inače se ne može spavati zbog graktanja vrana. Kako to mislite riješiti? Inače, građani imaju prijedlog, vele da bi trebalo podrezati, ja se to ne razumijem, da bi trebalo podrezati, drugčije podrezati krošnje, da se vrane naprosto fizički ne mogu naseliti. Dakle, to smo isto tako jedne godine radili.
Tako je, znači bilo je takvih rješenja, trenutno je rješenje skidanje znači gnijezda, kada se to smije. Zakonska regulativa ne dozvoljava da se puca u gradu. Imali smo prijedloge nekih lovaca da dođu... Gdje rekao je nama jedan lovac da to oni reše za 10 minuta. Ali... Za sad jedino je rješenje skidanje gnijezda i naravno orezivanje grada da one ne mogu praviti gnijezda. Oprostite, jeste li vidjeli primjer iz Čakovca? Oni su pilot projekt pokrenuli i dobili su, mislim, neku lovu iz Europske unije, postavili su slike vrana sokolova ili čega već da se vrane uplaše i nekakve pingalice koje proizvode ultrazvuk, valjda, koji smeta vrane. I oni imaju plan kako riješiti, ali najefikasnije je skidanje gnijezda. Evo, kontaktirali smo ih. Mislim, ljudi vele skinete gnijezda, drugi dan se vrane vrate. Znači, dalje će, samo da dobijemo odgovor, znači, taj će se problemi dalje rješavati skidanjem gnijezda. I odrezivanjem krošnje. Dobro, hvala. Kada se misli staviti u funkciju meteorološki stup u centru grada na početku gradskog parka? Na tom stupu ne radi nijedan sat za točno vrijeme, ne radi pokazatelj temperature, tlaka ni vlažnosti u zraku. Okolica stupa je također devastirana, potrgane i popucane ploče u kojoj šestači zapinju i popikavaju se. Dakle, kada će se stup staviti u funkciju da služi onome čemu je namijenjen, a ne da bude ruglo našeg grada? Stup u parku je postavila Croatia osiguranje. Ovim putem ih pozivamo da nam uljepšaju grad, da ga poprave. Znači, Croatia osiguranje je vlasnik stupa. Tako je. Ali ih možete kazniti, zaprijeti da će se to maknuti ili nešto ako to ne radi kako valja? Evo, sutra ćemo ih kontaktirati. Bingo, znači sutra Croatia osiguranje dobiva oštar dopis od pročelnice Maje Ištvan-Kapinec. Kada je planirano izvođenje asfaltiranja u ulici Čomborov put naselje Vinice na dijelu od raskrižja s ulicom Vinički put do kućnog broja 12 navedene ulice? Čomborov, krivi naglasak, pardon. Čomborov put je nerazvrstana cesta, šodrana cesta, vrlo usko koridora. Dakle, prvo moramo proširiti koridor i riješiti imovinsko-pravne odnose sa vlasnicima nekretnina. Ove godine u planu izrada projektne dokumentacije, tako da, naravno, kad se riješi dokumentacija, imovinsko-pravni odnosi, znači tek sljedeće godine možemo krenuti u asfaltiranje. A znači, iduće godine bi to moglo biti asfaltirano? Dobro. Ako se riješi imovinsko-pravni odnosi. A koji uvijek zakompliciraju, koji obično zakompliciraju stvar, pa nije iduće nekih za 2-3 godine. Evo još par pitanja, ako ima živih pitanja, ima, evo, živo pitanje. Pitanje. Nemam pitanje zapravo, nego imam jednu molbu i ako se složimo da je gradska uprava u službi građana, onda zahtjev. Dakle, ako bi molio, onda bi molio, ako bi ovo drugo bilo, onda bi htio da se nešto desi, a naravno pokrenuto s vaše strane, oko gradskog trga. Naime, ja mislim da se tamo zadnjih nekoliko godina događa i nalazi toliko sadržaja koji su neprimjereni gradskom trgu, da bi to trebalo vrlo efikasno riješiti. Imam 1000 argumenata od urbanistički, socijalni, kulturni, estetski itd. Samo jedan argument protiv. Da se neki sadržaj, pri tome mislim recimo ribičija, pa onda onaj dizajnerski, katastrofalno klizalište, pa da ne idem do drugih sadržaja, naprosto maknu na adekvatna mjesta. Ima stotine sadržaja koji pašu. Prošli tjedan smo imali 2 ili 3 takva koji su odlično legli i zato služi trg. Evo, ako ja mogu gospodinu Špoljeru odgovoriti. Uvijek ima za i protiv, slažem se, svaki gleda sa svog stanovišta, kuta gledanja, cijenim Marijana kao vrsnog stručnjaka vezano uz sve ono što radi za grad, ali isto tako moram reći da klizalište drugi podržavaju i govore da u zimi je puno, kafići rade, gleda se i gospodarska strana i sve ostalo, ne samo jedan uski dio. Ja znam da si ti više umjetnik nego gospodarstvenik i ti to malo drugim očima gledaš, a mi gledamo malo drugim očima i svaki ima pravo na prigovor i ja to znam i cijenim tebe i tvoje prijedloge, ali isto tako moramo gledati drugu stranu. Ako spomenem ribičiju,
uvijek dok se seli negdje problemi su s jedne ili s druge strane. Drugi građani isto tako žele, evo, gospodin je pismo pisao, ja sam ga pomno pročitala, isto se žali na klizalište, ali morate shvatiti i roditelje i djecu i sve ostale koji se zadržavaju u centru grada i grad onda živi. Vidjet ćemo što će biti u budućnosti. Centar grada je ostao kao zadnji za uređenje, jer smatramo da trebamo urediti sve ono ostalo, je da je to ogledalo grada, ali svaka ulica najmanje je ogledalo grada i trudimo se da poboljšamo kvalitetu života, ne samo ogledalo grada, nego kvalitetu života svakog građanina u gradu Koprivnice, pa tako je ostao trg ono zadnje rješenje, ali dok ćemo tražiti idejna rješenja, budi uvjeren da ćemo kontaktirati i tebe i ostale struke koje su bitne kod donošenja tako bitnih rekonstrukcija kao što su to sva 3 trga koja su nam, zaista trebamo ih preurediti, ali za to treba imati malo više novaca i to će biti valjda u budućnosti. Gradonačelnice, jeste možda razmišljali, budući da nitko nije mjerio koliko je ljudi za klizalište, koliko je meni isto to ružno osobno, ne? Što mislite da provedete anketu ili referendum za i protiv ribičije i klizališta? Gledajte, uvijek će biti za i protiv, to znate i sami. Da se vidi kojih je više, oni za ili protiv? Pa može, evo, nek se objavi referendum, ja sam za, ja ću poštivati sve ono što građani odluče. Hoćete li vi raspisati referendum? Ja ne, sigurno, mislim, ribolovci svome gradu će reći kaj ti si protiv nas, ne? Ja moram biti na usluzi svim i udrugama i građanima. I moraju se udovoljiti neki zahtjevi, kriteriji, moraju biti, ja se slažem. Krenulo se sa trgom, tradicija je da je u trgu, uvijek ima naravno da određeni građani koji žive u samom centru grada nisu zadovoljni time jer im se stvara buka. Dok su kakvi koncerti, to s druge strane govore mladi, nema ništa u centru grada. Mislim, spojiti od 7 do 77 jako je teško, znate, svi mi starimo, ali ima onih i mlađih, imaju druge navike, traže da se nešto odigrava, pogotovo u ljeti trg nam je pun, tako da uvijek ima za i protiv, ja to razumijem i nikome ne zamjeram ko kaže da bi ovo trebalo biti tu ili ovo tu, naravno, svaki ima pravo na svoje mišljenje. Oprostite, ovo je tema koja interesira još samo jedno pitanje. Da li postoji ili da li gradska uprava namjerava strateški pogledati i odrediti što u sklopu uređenja danas sutrašnjeg gradskog trga središnjega? Kakvi sadržaji tamo spadaju? Da li mislite to fiksirati nekakvim dokumentom i provesti širu javnu raspravu u vezi sa? Da, rekla sam da će to biti kroz par godina jer sad se uređuje, čuli ste sve prohtjeve, zahtjeve, ono sve što fali u gradu. To je 10-godišnji proračun, ovo sve što se nabrojilo vezano uz sve one potrebe. Uskoro radimo strategiju grada u kojoj ćemo uhvatiti sve to, a onda takvom strategijom naravno da će se odrediti usko središte grada za što se može koristiti i onda ćemo se sigurno držati toga. Hvala, izvolite dalje. Ja sam odlučio dati repliku, poštovana gradonačelnica. Niko nema protiv nekog klizališta i drugih stvari koje se uređuju, ali sve to treba staviti na pravo mjesto. Dozvolit ćete, koji ima zdravi razum, taj će osuditi onaj agregat. Silno rasipanje energije, uprkos vremenskim prilikama. A tko dođe na klizanje? Oni koji su zainteresirani, to su manje više djeca, otići će i na prostor sajmišta i tako dalje. A ono kad dođu dvoje koji su mali od mene, kad pokaže da su oni nekad se sklizali, to je promašaj. I mislim da morate i kritički promatrati stvari koje čujete, a ne obranaški. Zahvaljujem na replici, rekla gradonačelnica da će se... Sad ću se ja još malo Pa ako se sjećate, ribolovci svome gradu su bili na onom igralištu, opet se škola bunila, znate. A isto tako da govorite o sajmištu moramo vidjeti što bi to onda značilo. Pitajte roditelje koji su dolazili s djecom na klizanje. Ja vama dajem za pravo da se imate pravo buniti, zaista. Ne buniti, nego davati primjedbe ili, ne znam sad, nemojte gledati svaki izraz, sugestiju. Ja to smatram kao sugestiju.
Hvala. Najbolji referendum po svakog glasa i svi kažu svoje. Ima još živih pitanja? To će biti za 10 godina. Pitamo ruke, dok se nam ne skupimo koje biće. Nema pitanja, ajmo ovoga, evo još sad smo negdje iscurili, još ćemo postaviti jedno pitanje koje može riješiti nekome baš životni problem. Da li u centru grada, u Potočnoj ulici, može biti radionica za traktore i kombajne? Stalna je buka, bez radnog vremena, nepodnošljivo je. Ne znam je li ima susjed dozvolu. Zvali smo komunalnog redara, on je rekao da nema ništa s time. Bojimo se prijaviti policiji zbog osvete. Ovo zaista nema veze ni s policijom, ni sa gradom, naravno to su inspekcije, prijave inspekcijama, grad nema. Ni grad, ni policija zaista nemaju s time. Oni može se mjeriti buka, ali ne grad, ne policija, to su institucije, inspekcije, gospodarska inspekcija koja svaki treba prijaviti ako sumnja u nešto, ali eto, očito tamo je taj raziona. Hipotetski, ako je buka između 14 i 17 sati, komunalni redar bi trebao pokrenuti postupak. Da. A kosilica? Ne, radi se o radionici traktora koji turiraju i ljudi ne mogu ali turiranje i kosilica koje isto tako od 12 do 17 se građani ne pridržavaju toga, isto tako, ne? Dobro, što biste preporučili sugrađanima koji imaju taj problem? Gospodarskoj inspekciji. Gospodarskoj inspekciji? Da, gospodarskoj inspekciji. Prvo je i radno vrijeme i buka, ne? Dobro, hvala lijepa. Ima još pitanja? Izvolite. Pa evo, ja bih postavio jedno pitanje od 3 objekta. Radi se o zgradi poznatoj kao Svilana, o zgradi poznatoj kao Merićev frizeraj i o zgradi koja je na samom uglu, na zavoju, tamo kod Franjevačke crkve. I sve te 3 zgrade mislim da su rublo grada i da bi gradska uprava trebala poduzeti nešto da se to sanira ili da se ukloni od trošku vlasnika ili da se ide u obnovu nekako ili ne znam ja kaj, ne? Hvala, izvolite. Pa evo, koliko mogu, dakle, od ta 3 objekta u vlasništvu grada je ova zgrada na trgu Bana Jelačića 1, mi svi Koprivničanci znamo ko Merićevu zgradu. Ta zgrada je najvećim dijelom u vlasništvu grada i jednim malim dijelom u privatnom vlasništvu. Ona je, mi već godinama ulažemo u nju koliko je nužno da ju održimo, da tako kažemo, u ovakvom stanju. Ona je zaštićeni objekt kulturne baštine. Samim tim njeno stavljanje u funkciju traži, bit će skromna, milijunska ulaganja. Grad ju je predvidio za prodaju upravo iz razloga što naprosto niti imamo tolika sredstva, niti se tamo može nešto, odnosno ili je ekonomski isplativo uložiti 10-15 milijuna da bi se dobili neki prostori za potrebe grada. Dakle, smatramo, bilo je nekih upita od gospodarskih subjekata za kupnje te zgrade, pa evo, nadamo se da ćemo tako uspjeti to riješiti. Što se tiče... Može li služba koja je zainteresirana za Merićevu zgradu? Ne znam ko je sada zainteresiran, prošlih godina su dolazile uglavnom banke. Što se tiče Svilane, ona nije u vlasništvu grada i ona je u postupku zahtjeva za povratom vlasništva osobe koja, ja mislim, čak živi u Izraelu. To je postupak je pri kraju, koliko znam, na županiji. A ova zgrada kod Franjevačke, odnosno objekat kod Franjevačke crkve je u privatnom vlasništvu. Grad nema ingerencije da kolegica će dodati Išlan Krapinec. U vezi toga bilo je upita da bi grad to trebao kupiti. Ja vjerujem da razumijete da to zaista u ovom trenutku ne bi bilo ekonomski opravdano niti pametno da ulažemo u to sredstvo. Što se tiče ove 3. kuće, znači u Franjevačkoj, ona je u privatnom vlasništvu, zaštićeno je kulturno dobro registrirani objekt. Zamolili smo i Ministarstvo kulture i građevinsku inspekciju da
sugerira vlasniku da poduzme mjere da vlasnik obnovi zgradu. Jedno od rješenja je da ministarstvo odredi skrbnika, odnosno pravo prvokupa naravno da ima država, da otkupi, međutim vlasnici su prvi ti koji su odgovorni za stanje te zgrade. Naravno da su redari i pisali, da smo postavljali zaštitne skele, ali evo, apeliramo na vlasnike da održavaju svoje objekte. Znači, postoji mogućnost da se problem riješi jednostavno tako da se zgrada sama od sebe sruši. Malo šale. Je li ima još pitanja? Evo. Ivica Galinec, predsjednik Udruge branitelja, liječnik PTSP-a Sveti Nikola. Ja ću sad postaviti konkretno pitanje gradonačelnici. Dakle, postoji nacionalni program za psihosocijalnu pomoć stradalnicima Domovinskog rata i njihove obitelji. Konkretno radi se o školovanju, zapošljavanju djece branitelja, živih, dakle žive populacije braniteljske koja je integrirana u ovaj sustav i društvo, i postoji državna razina koja je odgovorna za brigu i skrb o braniteljima. Radi se o sljedećem. Dakle, prvo ću se zahvaliti za pomoć našim braniteljima od strane grada Koprivnice, koji se tiče provođenja projekta Branitelj za branitelja i pomoći nekim obiteljima, a drugo pitanje je veteranski centar koji će morati po državnom ustroju, dakle Ministarstva branitelja, biti oformljen barem na razini gradova većih. To je konkretna skrb za branitelje, dakle njihove obitelji gdje će se branitelji moći i liječiti i družiti, a prije svega integrirati u društvu kroz rad i sportske aktivnosti. Što mi radimo kroz 6 godina i pri kraju je druga faza izgradnje terapijsko-rekreacijskog centra našeg ratnog zapovjednika Zvonka Pandurića Strica na Tramvajici 2, što nema veze sa Igenišom. Mi bi to htjeli završiti i postoji izuzetno veliko zanimanje branitelja iz cijele Hrvatske koji žele doći na druženja kod nas. Dobili smo 3 ponude iz europskih fondova, ne možemo realizirati zbog zahtjeva legalizacije, ali budućnost branitelja svakako ovisi o nama, o našem radu i o zalaganju društvene zajednice u kojoj se nalazimo. Može samo konkretizirati onda? Konkretno, da, treba nam potpora za... Treba vam financijska podrška? Ne, mi ne tražimo kroz ovih par godina, 80% sredstava smo mi dali sami, dakle kroz naš rad i odvajanje obitelji mi tražimo konkretnu pomoć da se to završi, da bi mogli i u jedno od pitanja je i izgradnja dječjeg igrališta na tom dijelu gdje se mi družimo, da bi naše obitelji mogli imati kompletnu skrb. Koliko bi vam novca trebalo da se finišira centar sa svim djelatnostima koje? Otprilike nekih 200.000 kuna. Recite, izvolite, mislim da se upravo. Evo, ja sa gospodinom Galincom dosta surađujem. Mislim da ovdje danas ne treba da ja zajedno sa cijelom lokalnom, sa svim zaposlenicima dobivamo političke poene, ali zaista grad Koprivnica skrbi od onih malih, bilo da su to djeca poginulih branitelja, bilo bez obzira na koje branitelji se odnosi, zaista grad skrbi od onih malih pa do zapošljavanja, a vidjet ćemo u kojim mogućnostima ćemo moći potpomoći sve ono što su dolaze nam zahtjevi vezani uz naše branitelje. Moram vam samo pojasniti. Može mikrofon? Dobro, možda da to... Samo da pojasnim, dakle, da javno zna. Branitelji koji imaju status ratnog vojnog invalida imaju sva prava, odnosno ona koja ostvare. Takvih je 10%, a 90% branitelja nemaju nikakva prava, osim ono koji su dobili broj dana provedeni u ratu, dakle nemaju ni stambeno zbrinjavanje, niti školovanje djece, dakle to je osnovna problematika branitelja. Ja, tome se podnosno zna, možda gradska uprava nije ingerentna za rješavanje tog problema. Hvala lijepo. Ali pomažemo koliko možemo. Dobro, Dragicu, imaš pitanja, izvolite. Dobro večer. Ovako, vezano za kampus, dakle gradi se fakultet, imamo vrtić tamo, knjižnica ima neki svoj fundus, postoje nekakvi slikari koji imaju nekakve objekte. Zanima me koja je daljna, znači nekakva budućnost i strategija razvoja kampusa, u kom smjeru ide, koji sadržaji budu tamo i eventualno da li postoji prostor za nekakve možda mlade i za nekakve sadržaje takvog tipa i
Da li ste možda spremni za primiti nekakve sugestije s te strane jer mislim da postoje nekakvi kreativni umovi u gradu koji bi možda tamo osmislili nešto u tom smjeru. Hvala. Pa naš cilj je naravno daljnji razvoj kampusa i kroz visoko školstvo i kroz projekt Inotek koji smo predstavili u Koprivničkom godišnjaku i na kojem dosta žestoko radimo sa EU konzultantima s ciljem da tamo pokrenemo određene institute koji će razvijati neke nove tehnologije. Primarno mislimo na one neke biološko-prehrambene, jer je to kraj, jer je to ono po čemu smo u našem kraju poznati i mislimo da tu možemo najviše ostvariti svoje komparativne prednosti. Zapravo, zato smo i dobili podršku od potpredsjednika Vlade Grčića, jer je ovaj naš Inotek zamišljen kao prvi projekt koji spaja teoriju i praksu. Znači, na jednom mjestu će se sudarati institut, teorija ili ti profesori i mali i srednji poduzetnici i obrtnici koji će tu moći ostvarivati neke svoje ideje koje ne mogu ovako od doma jer su premali. A naravno da sa širenjem tih svih ideja da nam je cilj da tamo bude čim više mladih ljudi, da smo otvoreni za sve eventualne sugestije kako da taj prostor još više oživimo i da bude još ljepši, veseliji i kreativniji. Jel bi im dali jednu kasarnu od onih koje postoje za njihove potrebe, recimo? Jel postoji takva, barem teoretska načelna mogućnost? Dobro, trebalo bi ih prvo provjeriti, jer dosta ih je zapravo zrelo za rušenje, ali da je dobra ideja, zašto ne? Zahvaljujemo. Imaš pitanja? Evo, ako nema, dragi sugrađani, zahvaljujemo što ste došli. Ima, pardon, ček, izvolite. Dobro večer. Kratko pitanje onih famoznih 60 hektara zemlje unutar kampusa, kad smo već kod vojarne, nešto da je u tijeku nekakva prenamjena zemljišta itd. Pa evo, objašnjenje. O čemu se radi, može da se pojasni, da isto ne znam. Ugovor koji je potpisan nije dozvoljavao upravo ono što ste vi tražili. U tijeku je prenamjena zemljišta. Kad dobijemo službeni odgovor iz Vlade i Ministarstva pravosuđa, moći ćete se javiti. U fazi je da su zaprimili naš zahtjev, rekli su da ga apsolutno podržavaju i da mora proći kroz njihove službe da bi nam dozvolili da radimo onako kako smo točno naumili. Može samo konkretizirati, ja ne razumijem o čemu se radi. 60 hektara, što? To je privatna neka priča? Ili? Ne, radi se o bivšoj vojarni ili ti kampusu. Dobro. Znači o onom poljoprivrednom dijelu. Dobro. Mi smo to dobili od države, ali po točno jasnim uvjetima. Dobro. I sad da bi mogli stavljati na raspolaganje, recimo, zainteresiranog građana, moramo tražiti prenamjenu da bismo to mogli. Prenamjenu što u poljoprivrednom zemljištu? Mi smo sve pravno pripremili i sad čekamo odgovor. Znači, to se zemljište ne može staviti u bilo kakvu funkciju dok se ne riješi taj problem? Ne. Nisam shvatio. Dobro, samo malo da ne bi ostalo ovo poljoprivredno. Znači, ugovor između vlade i grada je da prostor mora, kompletno zemljište 69 hektara mora biti gore javna namjena. Ono što mi sada pokušavamo dobiti od preko Državne agencije za upravljanje imovinom, to je da nam dopusti da dio tog prostora bude ne za privatnu namjenu, ali za namjenu da se potiče recimo poduzetništvo, da se može dati u zakup za nekakvu takvu namjenu. Ili da. Ok, hvala. Imaš pitanja? Evo ja nemam pitanja, imam jednu sugestiju nakon ove super tribine koja će valjda biti češće, nadamo se da ne završi ova tribina u ozbiljnom tonu, evo jedna sugestija koja će riješiti 60 do 70 današnjih pitanja, pitanja. Ovako, s obzirom da imamo stalno ove neke poplave u zadnje vrijeme, da se napravi jedan kanal koji će tu vodu usmjeriti oko Festunga, kak je to izgledalo u srednjem vijeku, nek ribolovci tam stave svoje ribe pa se tam pecaju, a po zimi se to smrzne pa imamo tamo sklizalište. I još nam uvesti autor histrionsku predstavu nekoju. Može i to, ako se ovo sve drugo dogodi, mi smo tamo. Ok, hvala lijepo. Zahvaljujemo sugrađanima, svima zahvaljujemo gradskoj upravi. Ugodno spavajte.